Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. U jednoj dalekoj šumi živio jedan drvosječa sa ženom i dvoje djece, Ivicom i Maricom. Njihova majka bijaše davno umrla i sadašnja drvosječina žena je bila njihova maćeha. Kako su bili jako siromašni, zla maćeha predloži drvosječi: Slušaj, odvedimo ih duboko u šumu i ostavimo ih tamo. Pa što je tebi? Pa ne možemo hraniti 4 gladna usta. Drvosječa je jako volio svoju djecu i isprva nije pristao na nagovaranje zle maćehe. No kako su glad i siromaštvo bivali sve veći, drvosječa na posljedku pristane. Jednog jutra zla maćeha reče Ivici i Marici: Ajde, ljenčine, ustajte, što je? Idemo u šumu skupljati drva, radit treba, radit, da? Ivica i Marica se obukoše i pođoše. Otac i maćeha ih ostaviše duboko u šumi i rekoše im da tu pričekaju dok se oni ne vrate. Drvosječi bijaše jako teško pri srcu što ostavlja svoju djecu, ali siromaštvo je bilo preveliko. Mislio je: moram to učiniti, inače ćemo svi pomrijeti od gladi. Ivica i Marica su sjedili kraj vatre i čekali oca cijeli dan. Kad je pao mrak, Ivica reče Marici: možda su nas zaboravili. Pođimo sami do kuće. Otac se sigurno brine. Bojim se i hladno mi je. Ne boj se. Evo, daću ti svoj šal. I tako njih dvoje krenuše sami kroz šumu, na koju se već spustila debela tama. Nakon puno sati uzaludnog hoda, Marica reče Ivici: Ne mogu više, gladna sam i umorna. Izdrži još malo, sestrice. Samo što nismo stigli. Ali šuma pred njima bijaše sve dublja i dublja i kuće nije bilo nigdje na vidiku. Izgubili su se i Marica gorko zaplače. Marice, pogledaj, tamo je neko svjetlo, to je sigurno neka kuća, spašeni smo. I Ivica i Marica otrčaše prema svjetlu. Kad su stigli do kuće, vidješe da je to kuća cijela napravljena od slatkiša. Prozori su bili od prepečenog šećera, krov od tabli čokolade, a zidovi od finih kolača. I njih dvoje gladni i premoreni stadoše jesti. To je sve čokolada. Kako je fino. Ivice, probaj malo ovog krova. Sjajno je, izvrsno. Marice, vidi ovo. Jednom iz kuće izađe neka pogrbljena starica. Tko to jede moju slatku kućicu? Oprostite, mi smo bili gladni i... Cijeli dan lutamo šumom i već dugo nismo ništa jeli. Oj, jadna dječice, uđite unutra, ja ću vas nahraniti. I Ivica i Marica uđoše s njom u kolibu. Ali sutradan ujutro desi se nešto strašno.
Ta ljubazna starica je u stvari bila zla vještica. I čim je svanulo, ona zatvori Ivicu u kokošinjac. Dolijali ste! Ti ćeš sada svaki dan hraniti svoga brata dok ne postane dovoljno debeo i sočan, a onda ću ga ja pojesti. I tako je jadna Marica svaki dan hranila svog brata, a zla vještica je svaku večer dolazila do kokošinca i tražila od Ivice da joj pruži svoj prst. Htjela je provjeriti nije li se već dovoljno ugojio da ga može pojesti. No Ivica se lukavo dosjetio i vještici je svaku večer umjesto prsta pružao tanku kost koju je pronašao u kokošincu. Što čekaš, bezobrazniče? Ajde, ugoji se već jednom. Pa trudim se, ali ne ide. Tako je varao vješticu mjesecima. Na posljedku vještici dosadi čekati i ona reče Marici: idi, potpali peć, ne mogu više čekati. Večeras ću pojesti tvoga brata. Marica je bila jako uplašena. Potpaljivala je peć i plakala, a kad je peć bila potpaljena, vještica reče Marici: hajde, uđi u peć i provjeri je li dovoljno vruća. Ali Marica se tada nečeg dosjeti pa reče vještici: Ali kako? Pa ja još nikad nisam ulazila u peć. Ne znam kako bih to učinila. Glupačo, kako si samo tako nesposobna? Gledaj kako se to radi. I vještica stade sama ulaziti u peć, a Marica je onda hitro gužne sasvim u peć i zatvori za njom teška željezna vrata. Jao, glupačo jedna, šta si to učinila? Ispeću se, pomoć! Marica se nije obazirala na viku zle vještice, nego je otrčala do kokošinca i oslobodila Ivicu. O, sestrice, spasila si me. Da nije bilo tebe, vještica bi me sigurno pojela. Oboje smo sada slobodni. Oslobodili smo se te zle vještice zauvijek. Kako sam sretan što te ponovo imam. Ivica i Marica tada nađoše u jednoj maloj sobi vještičine kolibe pun sanduk zlata i dragog kamenja. Napuniše džepove blagom koliko god je stalo u njih i pođoše svojoj kući. Nakon kratkog lutanja neka dobra ptica im pokaže put i oni sretno stigoše kući. U kući je sjedio otac i žalio za svojom djecom. Zla maćeha je odavno umrla i otac je sada bio sam. Kad je ugledao svoju dječicu, zaigra od veselja. Tata, tata, vratili smo se. Djeco moja, djeco moja, o, kako sam sretan. Vratili ste mi se. Ivica i Marica mu pokazaše blago koje su donijeli iz vještičine kuće. Vidi, tata, više nikad nećemo biti siromašni i gladni. Otac ih oboje zagrli i otada su živjeli sretno do kraja svog života. Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka,
pridruži nam se ti.